koristim priliku da svim ženama, ne samo sa područja Krapinsko-zagorske županije, nego svim ženama ove naše lijepe planete čestitam međunarodni praznik žena i pozivam sve da nastavimo graditi društvo u kojem ćemo stvarati atmosferu da je bilo kakva vrsta nasilja nad ženama neprihvatljiva, da stvaramo atmosferu i stvaramo društvo gdje je obrazovanje, kvaliteta, znanje, angažiranost, ta vrlina koja procjenjuje ko će raditi koji posao, ko će obnašati koju funkciju, ko će obnašati koju dužnost, da i možemo slobodno reći da Krapinsko-zagorska županija bude primjer ostalima, jer mi se tako ponašamo već godinama, da je to stvarno tako, govori to da je od 8 pročelnika u mojem uredu 7 pročelnica i kolegice su tu zato što su uspješne, zato što su pametne, zato što su obrazovane, zato što znaju, zato što hoćaju, a ne zbog toga što su žene. I ravnateljica poduzetničkog centra je žena, i ravnateljica razvojne agencije žena, i ravnateljica Ustave za zaštitu prirodnih vrijednosti je žena, i ravnateljica Zavoda za prostorno planiranje je žena. I ono što želim naglasiti da su kolegice ovdje zato što su bile najbolje za taj posao i zato su tu što taj posao odlično rade, a odavno nije tema da nisu svi isto plaćeni za isti posao. I to je ono što mi zapravo želimo da bude u čitavoj Hrvatskoj, to je ono čemu bi svi zajedno trebali težiti i to je ono što zapravo i danas šaljem poruku kao župan Krapinsko-zagorske županije uz veliku zahvalu svim ženama, pogotovo majkama, jer budimo objektivni, puno teže uskladiti obaveze i na poslu i u obitelji ako ste majka nego ako ste otac. Djeca, pogotovo mala djeca, traže majku, ali to ne znači da i mi muškarci ne trebamo sudjelovati u odgoju, to ne znači da mi muškarci ne trebamo koristiti zakonsku mogućnost da idemo isto tako dijelom na porodinski i da se posvetimo isto tako odgoju djece. I naravno svim vama novinarkama čestitam Dan žena, jer vi ćete svoj provesti radno kao i mnoge druge žene danas.